U ovoj školi na domak naselja Skela, iz kojeg je 35 učenika uobičajeni radni dan. I dok su jedni na nastavi, drugi su umjesto u školi na ulicama Jajca u organiziranom prosjačenju. Dugogodišnja učiteljica, koja najbolje poznaje prilike, ali i porodičnu situaciju svih svojih sadašnjih, ali i bivših učenika, ne želi odustati. Brinemo se stvarno o toj djeci, znači imaju redovne udžbenike, školski pribor, odjeću, pomažemo različitim stvarima, stipendijama, ali tu naša moć prestaje. I lokalna je zajednica kroz svoje institucije isključivo za romsku djecu osiguravala razne povlastice, ne sporeći da je tako diskriminirala ostalu, međutim bezuspješno. 4 porodice koje su najkritičnije, to je oko 20 učenika koji evo ne dolaze na nastavu, napuštaju. Najveći njihov problem je prosjačenje. Oni imaju izrečene novčane kazne, neki ljudi gore imaju po 9-10 hiljada maraka već kazni. Kazne nikada nisu naplaćene, a za ovakvu situaciju mnogi krive najviše roditelje. Najviše krive roditelje, on ja više voli posla da ide prosto negdje ide u školu. A sve jedan može da radi, ali neće. On sve jedan vozi dobra auta, po kafanama su glavni, piju, ko su on su, a djeca daj Bog ti dao marku. A nakon toga, naravno, svi imaju na neki način udjela, oni koji treba da upozoravaju roditelje, oni koji treba da sankcionišu ono čime se ta djeca bavi, odnosno prosjačenje. Da je roditeljska odgovornost ispred svih, potvrđuju i majke djece odlikaša u naselju Skela. Ja imam dvoje i školovaći dokle god mogu. Da fakultet završi, ako Bog da. Potvrđuje ovo Jedina Ramić, koju je zajedno sa još 8 braća i sestara odškolovala majka radeći u mesnici. Stoga ne pristaje na gledanje kroz prste romskoj djeci i njihovim roditeljima, nego isključivo traži primjenu zakona. Treba da imaju iste uslove kao sva ostala djeca, što se tiče školovanja. Da imaju isti stepen obrazovanja i isti stepen zakona. I zaista treba uključiti struku prije svega, a to je stručan rad pedagoga, psihologa i socijalnog radnika da se stabilizira stanje. Uključivanje svih odgovornih traže i prosvjetni radnici, ali i roditelji iz Skele čija djeca ne izostaju sa nastave. Stoga je ovoj temi u srijedu u Jajcu zakazan sastanak kojim bi uz stručnjake trebali prisustvovati i roditelji čija su djeca na ulici umjesto u školskim klupama.